Dobar dan. Nadam se da možemo početi. Evo, otvaram još jednu konferenciju Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske i pozivam ministra zdravstva kolegu Beroša da nas upozna sa najnovijim brojkama. Dobar dan. Evo, danas je 263. dan pojave korone u Hrvatskoj. I mogu vam evo reći da su u protekla 24 sata zabilježena 3056 nova slučajeva, pa je trenutno broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj 16746. Što se tiče ovih specifičnih događaja, dakle sve počinje 17. sa paljenjem cvijeća u krugu bolnice, što smo mi zbog specifične epidemiološke situacije i zbog toga što se u bolnici nalaze COVID bolesnici izmjestili izvan kruga bolnice. Dakle, svi događaji će biti ispred same bolnice na županijskoj cesti, a sama delegacija će ići zapaliti cvijeće u krug bolnice. Svi ostali koji svijeće žele zapaliti će dobiti mogućnost da zapale svijeće na mjestima koje će za to posebno odrediti grad Vukovar. Sljedeći dan ponovo počinje ispred bolnice, dakle na županijskoj cesti, odakle kreće kolona svijećanja, dakle neće biti nikakvih događaja u krugu bolnice, nego će sve biti ispred, a brojeve smo ograničili na maksimalno 500. Dobar dan. To je dugoročan proces i treba ga pratiti, sigurno će se pratiti još godinama. Ono što primjećuje se dulje vrijeme i što je možda jedna od najozbiljnijih stvari je da dolazi kod težih oblika upala pluća do iznimno jake upale koja nakon upale vi možete imati dvije vrste situacije. Jedna je da tkivo potpuno zacijeli sa punom funkcijom koje je imalo prije toga. To se zove restitucija integra. U nekim situacijama dolazi do značajnog oštećenja tkiva gdje je ta upala prekomjerna u fazi izlječenja ili smirivanja upale dolazi zbog određenih imunoloških reakcija do prekomjernog stvaranja tzv. Fibroznog ožiljnog tkiva koje onda nema funkciju. I to se sad primjećuje jednog dijela osoba koje su imali iznimno teške upale pluća, da to sve ide u smjeru fibroze pluća, što može biti kasnije ozbiljno stanje. Također se raspravlja o načinu na koji način bi se tijekom takve situacije moduliralo upala, dakle smirivala, da bismo što manje došli u situaciju da ti bolesnici imaju tako ozbiljne posljedice i o tome se raspravlja u terapijskom smislu koliko dugo kortikosteroide, koliko oni mogu pomoći da se to ožiljno tkivo ne stvara. To vam je isto i kao kod jetre hepatitisa gdje se recimo stvara fibrozno tkivo, onda govorimo o cirozi jetre, o to vam je nešto slično tome. To je za sad jedna od ozbiljnijih posljedica, a sve ostalo će trebati pratiti, oporavak je dugi i ono što je bitno za reći je da i kod mladih ljudi, dakle prethodno zdravih, nekad može biti takva prekomjerna upalni imunološki odgovor gdje oni doista bez prethodno nekih kroničnih bolesti završe teško pa čak i smrtno. Dobar dan, ako nema više pitanja, još bi vam samo sekundu vremena oduzeo podacima o opterećenju zdravstvenog sustava, jer kao što sami znate, to je na neki način pitanje svih pitanja i uz ekonomske posljedice ove globalne pandemije će se u jednom trenutku sagledavati i zdravstvene posljedice. U
tom smislu moram vam reći nekoliko elemenata da bi znali u ovom trenutku o kakvom opterećenju zdravstvenog sustava je riječ i kako bi znali i bili informirani o svim našim planovima. U tom kontekstu morat ću vam reći nekoliko brojeva, iako me mnogi prozivaju da se previše bavim brojevima i statistikom, ja ću vam isto tako reći da bez dnevne analize tih brojeva, statistike i bez određenih metoda projekcije nije moguće adekvatno odgovarati na ovu ugrozu. U tom kontekstu sam u svakodnevnoj komunikaciji sa regionalnim koordinatorima za bolničko liječenje i reći ću vam recimo u ovom trenutku da su kapaciteti u KBC-u Rijeka ispunjeni sa otprilike 56%, u Splitu sa 83,7%, međutim postoji mogućnost širenja istih. Ono što je značajno da u Splitu broj osoba na respiratoru je svega 22%. Nadalje u Osijeku smo na 80,11%, što je jako dobro i zahvaljujem regionalnom koordinatoru na činjenici što je implementirao sekundarni centar u općoj bolnici u Našicama. U KBC-u Dubrava imamo popunjenost kapaciteta od 35,8%, dakle imamo 303 pacijenta u ovom trenutku, što je 7 više u odnosu na jučer. Ukupni kapacitet KB Dubrava je 845 kreveta, prema tome u ovom trenutku imamo, kao što je jutros na Vladi predsjednik rekao, oko 500 kreveta više. U ovom trenutku na respiratoru u Dubravi je oko 55% bolesnika, dakle od u ovom trenutku pripremljenih 78 respiratora, pola ih je upotrebljeno.